Dobro jutro, gledate DM vježbonicu u kojoj danas radimo vježbe koje žene jako vole. To su vježbe za jačanje unutarnje strane bedara, no radimo ih na malo svjesniji i kontroliraniji način. Postavite zdjelicu u neutralnu poziciju, tako da su vam zdjelične kosti i greben s prednje strane u istoj ravnini. Nemojte podvući zdjelicu, nego ju pustite u neutralnu poziciju, rebra lagano prema dolje, a stopala neka vam gledaju ravno prema naprijed. Stavite jastuk ili ako imate lopticu između koljena i dodajte potisak bez pomaka zdjelice između natkoljenica. Udahnite i na izdisaj stisnite lopticu. Zamislite da taj pokret stiska počinje iz kukova. Znači, nemojte stisnuti samo koljenima, nego želite približiti vaše kukove, jer početak mišića koje sada želim aktivirati, ove unutarnje strane bedara, je od zdjelice, odnosno kukova. Pa približite kukove i lagano popustite. Udahnite i na izdisaj stisnite lopticu. I još tri puta, udisaj i na izdisaj dodajemo potisak. Pazite da se kod tog potiska, kako želite možda jače stisnuti, ne napravi ta rotacija zdjelice, već da ostane zdjelica konstantno u istoj poziciji i kad ćemo raditi sljedeće vježbe. Okay? Sada stisnite lopticu i neka ona ostane cijelo vrijeme potisnuta, podižite zdjelicu prema gore, konstantno imajući stisak i aktivaciju između mišića natkoljenice, unutarnje strane, odnosno nemojte puštati potisak sa loptice. Podižemo gore i vraćamo lagano dolje. Udisaj. Ono što ne želim da radite je da kad idete gore da podvlačite zdjelicu. To mi sada nije želja i namjera, jer želim da vaši trbušni mišići, odnosno cijeli trup leđa, istovremeno rade. Još ćete to provjeriti tako da stavite palčeve na donji dio rebara i na zdjelicu i ova udaljenost koju imate na podu od te neutralne pozicije mora cijelo vrijeme ostati ista kada vi dižete zdjelicu. Ako podvučete zdjelicu ili ako ju gurnete u drugu stranu, u stražnu rotaciju, tada će se dogoditi smanjenje te udaljenosti, a to ne želimo. Znači, hoću da konstantno bude ista. I sad za kraj ćemo dodati još malo opterećenja. Trudnice, ako je vama ovo preteško kad dodajemo opterećenje, slobodno radite ovu vježbu i dalje. Podignite, znači, jednu nogu gore, udisajem i na izdisaj podižemo gore, držeći potisak između loptice, tako da unutarnja strana bedara konstantno radi. Vodite računa o ovoj udaljenosti rebara iz djelice, da se ona ne smanjuje niti ne povećava. Cijelo vrijeme imate potisak koljena, tako da osjetite aktivnost unutarnjih bedrenih mišića. Može druga noga, znači otpustimo, udahnemo i podižemo prema gore. Probajte zadržati ovu istu udaljenost. Osjetite aktivaciju unutarnjih bedrenih mišića, stražnje strane nogu, kukova. I još dva ponavljanja. Izdisajem, idemo gore. I zadnje ponavljanje. Izdisajem, držimo potisak i popustimo lagano dolje. Kladim se da već sada osjetite kako vam je unutarnja strana bedara malo čvršća. Zamislite kako će to biti kada ćete ovu vježbu raditi svakodnevno redovito. Drage moje mame, vidimo se!